Dobro došli u mjesnu zajednicu Podvinci. Sama mjesna zajednica Podvinci nalazi se u jednom središtu između četiri općine, to je Visoko, Breza, Varaš i Kakanj, a pripada općini Visoko. Ovdje gdje se sad nalazimo je mjesna zajednica Podvinci, podružnica Podvinci, koja je udaljena 12 km od samog centra općine. Mjesna zajednica Podvinci sastoji se od tri podružnice, to je Podvinci, Šošnji i Dolovi. Sama podružnica Podvinci, koja broji najveći broj stanovnika, to je oko 630 po zadnjem popisu i negdje oko 8,10 km2. Mjesna zajednica Šošnji su udaljeni negdje oko 15 km od općine Visoko, dok su Dolovi udaljeni negdje oko 17 km. Što se tiče infrastrukture mjesne zajednice Podvinci, mogli bi se svrstati da većina ovog svijeta radi u nekim industrijima, otprilike u toj rudarski kraj. U zadnje vrijeme se vrši preorientacija na tekstilnu, metalnu i kožarsku industriju. Mjesna zajednica Podvinci, samom stacijom koja se razvija u zadnje vrijeme, kao i svagdje, većina stanovništva se bavi poljoprivredom. Podružnica Podvinci, gdje se sad nalazimo, malo ima bolje uslove za bavljenje poljoprivredi, zato što je u ravničarskom dijelu i ima potok koji spaja i povezuje od Varešku i Visočku općinu. Podvinački potok nastaje Slavinskim i Radonjiškim potokom i na prvom svom proširenju nastaje selo Podvinci. Svojim tokom koji ide nizvodno do Bogojšća, gdje se završava mjesna zajednica Podvinci, sastaje se sa Lužničkim potokom gdje čini rijeku Goršicu. Samom situacijom poslije 90. godina ovaj narod prepoznaje pravu stvar, to jest poljoprivrednu strukturu ovog kraja, gdje ima uslove, kao što sam već spomenuo, ima potok koji proći ovim selom. Tako da se javljaju nove kulture na ovim područjima, to jest borovnica, jagoda, malina i još mnoge kulture koje se u zadnje vrijeme sve više i više uzgajaju. Tim doprinosom htio bih spomenuti firmu Bios iz Vratnice, našu prijateljsku mjesnu zajednicu, i firmu Futi Frunđi, koja je pokrenula borovnicu i pokrenula projekat maline koji je došao Visoko. U prvoj godini firma Futi Frunđi je zasadila negdje oko 81 dulum maline, da bi u narednim godinama maltene duplo uveličila svoje proširenje. Ove godine firma vrši kreditiranje novih članova davajući sadnicu, tim garantuje i otkup svojih plodova. Tako isto radi i firma Bios iz Vratnice, gdje pospješuje sa uzgojem plastenika, gdje daje svoje sadnice, zatim otkupljuje u svoje proizvodne pogone. Što se tiče strukture stanovništva u Podvincima, prije ratnih dešavanja ovdje je živjelo negdje oko 184 stanovništva srpske nacionalnosti, 580 stanovništva bosanske nacionalnosti. Sada u mjesnoj zajednici Podvinci, odnosno podružnici Podvinci, živi samo jedan stanovnik srpske nacionalnosti, dok je 630 stanovnika bošnjačke nacionalnosti. Mi u Podvincima imamo ovdje područnu školu koja pripada osnovnoj školi Mustaf Čazmi Čatić u Gračanci. Za razliku od mnogo prije godina, ova škola danas broji 22 učenika od 1. do 4. razreda. U samoj školi, kad već spominjemo, u moj prethodni kolega kojeg sam ja naslijedio je započeo prostorije mjesne zajednice u potkrovlju škole, na kojoj se sad ja ne mogu popeti stepenice, trebala da uradi firma Metalon iz Viskog. Znači, to su prostorije mjesne zajednice Podvinci koje su trenutno u izgradnji i nadam se da ćemo skorije vrijeme i to završiti. Kao i svagdje, tako i u Podvincima, svake godine učenika je manje. Moram napomenuti da u ovu školu ovdje prije su dolazili učenici sa Šašanja, Kokošića, naše susjedne mjesne zajednice koja pripada Varešu i Podvinaca. Sada u ovu školu dolaze samo djeca sa Šašanja i iz Podvinaca. Kao i svagdje opada broj učenika, tako kao što sam rekao i kod nas, znači 22 učenika je samo ovdje od 1. do 4. razreda. Što se tiče dalje školovana, od 4. do 9. razreda sada idu u osnovnu školu u Gračancu, dalje se ide u Visoku, Brezu, Sarajevo, Kakanj i tako dalje.
Sama ova škola je zbacila dosta učenika, od kojih danas neki radi u Domu zdravlja, neki u Ministarstvu unutrašnjih poslova, neki u prosvetnim radnicima, a općini Visoko, nažalost, nemamo još nijednog zaposlenog od 90. godina. Međutim, što se tiče liječenja, mi idemo u ambulantu u Gračancu. Za sad nemamo neki veći problema sa odnosom tog liječenja, ali eto, kao što sami znate, daljina predstavlja ne samo nama, nego cijeloj mjesnoj zajednici problem što je liječenje u Gračanci. Infrastruktura Podvinaca je malo specifična. Znači, mi pripadamo Visokom, a električnu struju dobijamo iz općine Breza. Zadnjim dešavanjima koje se desilo ovog ljeta je dovođenje vode izvršena je saradnja sa općinom Vareš, to je sa javnim komunalnim preduzećem Vareš, što su u rekordnom vremenu odradili, pa bi u ovom trenutku htio im se zahvalim. Ovom prilikom htio bih napomenuti da mi ovdje u Podvincima nemamo ni kanalizacije, ni nam regulisano ni odvoz smeća. Prije nekoliko godina nuđene su nam kese na što mještani ovog sela nisu prihvatili i mi sad u mjesnoj zajednici nastojimo da se kontejneri koji su došli do naše susjedne mjesne zajednice Bogoši prošire i u Podvince, tako da bi riješili odvoz smeća, da ne bi imali neke divlje deponije koje se dešavaju u svakim selima gdje nema odvoza smeća. Htio bih napomenuti ovom prilikom da ovom selu je pokrenuto i nogometni klub Triumf koji je već osnovan 72. godine. Htio bih napomenuti da smo mi jedini nogometni klub koji nema svog stadiona. Mi svoje domaće utakmice igramo u Gračanci, a kako stvari stoje na proljeće ne znam da li ćemo dole igrati. Ali nema veze, mi ćemo se dalje takmičiti, pa makar svaku utakmicu gostovali na strani. Ovdje imamo asociaciju mladi na čelu sa Minom Jusić, gdje isto tako odrađuju mnoge poslove, nikakve nagrade. Naši vrši raskrs oko puteva, čišćenja kanala, čišćenja rijeke. Evo nas na kraju, ne svijeta, nego mjesne zajednice Podvinci u selu Dolovi. Samo selo Dolovi nalazi se 17 km od općine Visoko i od općine Kakanj je 17 km. Ali komunikacija prema Visokom je dosta slabija nego prema općini Kakanj. Ovdašnji učenici idu u školu podružnu Velike Trnovce, a dalje idu u školu u Brežane. Samo selo ima 180 stanovnika, 20 penzionera i neki 20-ak radnika. 15 radnika radi u Kakanju, a 5 u Visokom. Infrastruktura ovog sela, kao što sami vidite, je vrlo loša. Put koji su zadnji put radili je komunikacija sa Kakanjom i 70% procentalno su učestvovali oni, 30% učestvovala općina Visokom. 2012. godine izradili su vodovod Luke, koji je koštao 180.000 maraka, 35% je učestvovala općina Visoko, a ostalo su učestvovali one. Što opet pokazuje njihovu samu čestitost i valjanost ovih ljudi koji su najudaljenije mjesto, naseljeno mjesto općini Visoko. Sama komunikacija prema općini Visoko je makadamskim putom do mjesta Šošnje, neki 4-5 km, i sama komunikacija je vrlo loša, kao što smo i vidjeli u samom dolasku u selo Dolove. Ovi mještani misle da rade i uličnu rasvjetu, a to je opet preko općine Kakanj, jer sadbivanje električnom energijom dobijaju iz općine Kakanj, a aplicirali su i spajanjem sa Visočkom općinom, što bi povezivalo mjesnu zajednicu Podvinci, odnosno selo Dolovi, sa općinom Visoko, gdje sami pripadaju. Kao što smo sami rekli, čestitost ovog sela je vrlo dobra, što pokazuje i njihovo školovanje njihove djece. Od toga 8 inženjera koji je trenutno na birovu i nekih 10 do 15 srednje obrazovanih momaka i djevojaka koji su trenutno bez posla. Selo kao selo se pretežno bavi stočarstvom, jer sami uslovi visine i nadmorske visine ne dozvoljavaju neke kulture koje su recimo nižim nadmorskim visinama.
nalazimo se u selu Šošnja. Na samoj nadmorskoj visini iznad 700 metara, šta možemo reći, čime se svijet bavi? Obično se bavi stočarstvom. Selo broji negdje oko 175 stanovnika, 52 domaćinstva, što je zaposleno neki 30-ak stanovnika, 30-ak ima i penzionera. Sama činjenica govori o zaposlenosti, što znači da ovaj svijet živi od svog vlastitog rada, to jest od poljoprivrede koja je vrlo teška i u ovim uslovima nepristupačna. Sam pristup ovom selu vidjeli ste sami, jedan dio asfaltnog puta ide iz Podvinaca prema Šošnjima, a ostala dio makadama. Ovo stanovništvo poručuje i uvijek vapa za boljim pristupom prema općini Visokom, da bi zadržali i ovo malo stanovništva koje ovdje živi, da ne bi mladi svijet koji završi školu selio. Što se tiče infrastrukture ovog sela, moramo napomenuti da ovo selo dobija struju iz Kakinja. Kako kažu oni, za sad su zadovoljni, ali može se i poboljšati. Voda dolazi iz Varečke općine, to jest iz Slavina, međutim, zastrenom razvodnom mrežom pokrenut je novi projekat. Projekat Grabovik i projektna dokumentacija je u toku od samih mještana, što se nadaju da će i općina Visoku izaći u susret da pomogne ovom selu u snabdjevanju čiste i pitke vode. Kao što smo vidjeli prethodno, u mjesnoj zajednici Podvinci nijedna rasna sijalica ne gori. Tako ni u Dolovima, ni Šošnjima, ni Podvincima, i ovdje što se tiče rasvjete nema je, mada u dogledno vrijeme mještani ovog sela nastoje da svoj put, iako je makadam, osvjetli rasvjetnim sijalicama. Nalazimo se na izletištu Lanišće, mjesne zajednice Podvinci, nadmorska visina 770 metara. Iza pozadine vidimo lovačku kuću koja je u sastavu lovačkog društva Srndač iz Viskog, sekcije Gračanca i Podvinaca, lovišta Podvinaca. Sami smo vidjeli njihove plodove, ovih šuma je za nas koje se vide, s tim govorimo i ovim šumama koji posjeduju i imaju veliki kapacitet zraka, čistog zraka, gdje dolaze ovdje ljudi na izletište, gdje smatraju kada je ovo vazdušna banja. Iza nas je šuma Margita koja je bogata, sami smo vidjeli divljačima, šumskim plodovima, gljivama, što naši berači prepoznaju i vrše otkup u ovdje našoj firmi Futi Frunđi. Ovdje na ovom prostoru ima i sportski teren. Kao što sami vidimo, imamo iza nas velike površine šume. Samo očuvanje vrši se našim šumskim tim gazdinstvima. Ova sama šuma koju vidimo iza nas je bijeli bor, smrča i jela. Kao što sam rekao u prethodnom izlaganju, bogati su recimo kisikom, gdje naši sugrađani izlaze ovdje i smatraju vazdušnu banju.